Negdje duboko u zabačenim šumama Balkana, skriveno od svijeta i zaštićeno gustim granama drveća, ležalo je jezero koje mještani zovu Bezdan. Nitko nije znao koliko je duboko, a nitko tko je pokušao to saznati nikada se nije vratio. Priče o jezeru prenosile su se generacijama, no nitko nije mogao potvrditi jesu li legende stvarne ili su samo način da se djeca spriječe da se približe njegovim mračnim vodama. Jezero je izgledalo gotovo nadnaravno. Njegova površina bila je glatka kao staklo, bez ikakvog odsjaja. Kad biste stali na njegovu obalu, imali biste osjećaj da gledate u prazninu, u nešto što vas poziva, što vas tiho mami. Jedna starica iz sela uvijek je ponavljala istu rečenicu. Tko jednom pogleda u te vode, nikada više neće biti isti. Prošle jeseni, grupa mladih odlučila je testirati tu legendu. Bili su to Ana, Nikola, Marko i Petra, 4 prijatelja iz obližnjeg grada koji su voljeli istraživati napuštene lokacije i snimati ih za svoj YouTube kanal. Čuli su za jezero od jednog lokalnog starca koji ih je upozorio da se ne igraju s onim što ne razumiju. Ali njihova znatiželja bila je jača od straha. Tog maglovitog jutra krenuli su prema jezeru, naoružani kamerama, baterijskim svjetiljkama i hrpom opreme. Staza do jezera bila je uska i obrasla trnjem, a zrak je bio težak, gotovo zagušujući. Kako su se približavali, tišina šume postajala je sve glasnija. Nije bilo ptica, ni vjetra, čak ni šuštanja lišća. Samo njihovi koraci i ubrzano disanje. Kad su stigli do obale, stali su, potpuno zanijemjeli. Jezero je izgledalo upravo onako kako su ga opisivali. Tamno, nepomično, sablasno. Čak su se i najhrabriji među njima, Marko i Nikola, na trenutak zapitali je li ovo bila dobra ideja. Petra, koja je uvijek bila najracionalnija, rekla je: Snimimo ovo i idemo što prije kući. Ne želimo ostajati ovdje duže nego što moramo. Ana, koja je bila vođa grupe, smijala se. Pa to je samo voda. Što može poći po zlu? Ako ništa drugo, ovo će biti naš najgledaniji video. Ali kako su postavili kameru i počeli snimati, nešto je bilo čudno. Snimka je bila mutna, kao da je neki nevidljivi sloj iz maglice prekrivao objektiv. Nikola je pogledao u vodu i šapnuo: Imam osjećaj da nas netko promatra. Tada su čuli prvi zvuk. Tiho, duboko klokotanje iz središta jezera. To je samo riba, pokušao je objasniti Marko, ali njegov glas nije zvučao uvjerljivo. Zvuk se ponovio, ovaj put glasnije. Klokotanje se pretvorilo u nešto nalik šaptanju, koje je dopiralo iz svih smjerova. Bilo je nemoguće odrediti dolazi li zvuk iz vode ili iz šume iza njih. Ana je odlučila uzeti uzorak vode za analizu, uvjerena da će to biti zanimljiv dodatak videu. Čim je zagrabila vodu u staklenku, voda unutar nje počela se mijenjati. Crne niti, nalik dimu, zavijale su se unutar staklenke, a cijela grupa se povukla nekoliko koraka unatrag. Što je ovo? Šapnula je Petra, dok joj je lice bilo blijedo poput papira. U tom trenutku iz vode se začuo glasan pljusak. Svi su instinktivno pogledali prema jezeru, ali nije bilo ničega. Površina vode bila je mirna kao i prije. No, kad su se okrenuli prema svojim stvarima, shvatili su da jedna osoba nedostaje. Nikola je nestao. Grupa je stajala ukočeno, nepomična, dok im je hladan zrak parao pluća. Nikola! Viknula je Ana, ali jedini odgovor bilo je tiho šaptanje vjetra koje se sada činilo da dolazi iz vode. Marko je brzo podignuo kameru i počeo snimati, dok je Petra panično pretraživala okolinu. Ne može biti daleko, rekla je, glasom koji je podrhtavao. Prije sekunde bio je ovdje. Marko je usmjerio kameru prema vodi i približio objektiv. Što je ovo? Promrmljao je dok su se na površini pojavili mali koncentrični krugovi, kao da netko diše ispod vode. Petra je uzela štap s tla i bacila ga u jezero, ali čim je dodirnuo vodu, nestao je bez traga. Ovo je nemoguće, šapnula je Ana, dok je stisnula šake na prsima, pokušavajući se smiriti. Pogledala je prema kameri, koja sada više nije pokazivala mutnu sliku. Umjesto toga, na ekranu su se pojavljivale neobjašnjive crte, nalik na ruke koje su se pružale iz vode. Marko je panično spustio kameru.
Ovo je neka šala, zar ne? Netko nas zafrkava. Ali nitko nije imao odgovor. Petra je potrčala prema šumi. Moramo zvati pomoć. Ne možemo ostati ovdje. Viknula je, ali Ana ju je povukla za ruku. Ne možemo otići bez Nikole. Što ako mu treba pomoć? Što ako je upao u vodu? Rekla je Ana, iako je njezin glas odavao strah. U tom trenutku čuo se zvuk iza njih. Dubok, grleni glas koji nije pripadao nikome od njih. Ne možete ga vratiti. Svi su se okrenuli istovremeno, ali nije bilo nikoga. Glas je dolazio nijotkuda, a opet činilo se kao da je svuda oko njih. Marko je tada primijetio nešto na tlu, tragove stopala koji su vodili od obale jezera prema gustoj šumi. Ne, tragovi nisu bili ljudski. Bili su preveliki, izduženi, s dugim, tenkim prstima. Što god da je to, povuklo ga je odavde, rekao je Marko, boreći se s drhtavim glasom. Ana je podigla kameru i usmjerila je prema tragovima, ali slika je opet počela titrati. Tada se začuo prodoran vrisak, negdje duboko u šumi. Bio je to Nikolin glas. Bez razmišljanja, Ana je potrčala prema izvoru zvuka, a Marko i Petra slijedili su je, iako su osjećali kako im tijelo drhti od straha. Kako su se probijali kroz šumu, tama je postajala sve gušća, iako je bilo tek popodne. Grančice su ih grebale po licima, a magla koja se uvlačila među drveće činila je da sve izgleda nestvarno. Na kraju su stigli do proplanka. Na sredini je stajala stara, trošna koliba koja nije izgledala kao da pripada ovom svijetu. Vrata su bila odškrinuta, a iznutra je dopirala blijeda, plavičasta svjetlost. Nikola? Šapnula je Ana, približavajući se kolibi. Kad je zakoračila unutra, srce joj je gotovo stalo. Na podu je bio Nikola, ali nije bio sam. Njegovo tijelo bilo je nepomično, kao da je zapeo u nekoj nevidljivoj mreži. A iznad njega, u sjeni, stajalo je nešto visoko, mršavo i deformirano. Imalo je duge udove koji su se savijali po čudnim kutovima, a lice mu je bilo prazna, tamna rupa. Stvorenje je polako podiglo glavu i okrenulo se prema Ani. Jednom kad dođete ovdje, izgovorilo je glasom koji je bio mješavina šapta i krika. Više nema povratka. Ana je ostala ukočena, kao da su joj noge zapele u tlu. Marko i Petra stajali su iza nje, ne usuđujući se ući u kolibu. Stvorenje je ispružilo svoju dugu, mršavu ruku prema Nikoli, povlačeći ga bliže sebi, dok su njegove prste obavijali tamni, gotovo dimni obruči. Nikola je toko izgledao kao da nije svjestan što se događa. Njegove oči bile su otvorene, ali prazne, bez trunke života. Pustite ga. Viknula je Ana, iako je svaki mišić u njenom tijelu vrištao da pobjegne. Stvorenje je zastalo, nakrivilo glavu i tiho se nasmijalo. Zvuk je bio oštar, nalik na lomljenje stakla. On je već moj, ali vi još imate vremena otići. Petra je povukla Anu za rame. Moramo bježati. Ne možemo mu pomoći, pogledaj ga. Ali Ana nije mogla pustiti Nikolu. Uzela je kameru iz ruksaka i usmjerila je prema stvorenju. Što si ti? Što želiš od nas? Pitala je, pokušavajući ostati hrabra. Stvorenje je zakoračilo naprijed. Njegova stopala nisu proizvodila nikakav zvuk dok je hodalo po trošnom podu kolibe. Sada su mogli vidjeti njegovu kožu, ako se to uopće moglo nazvati kožom, bila je siva i nalik ispucanoj zemlji. Njegov tamni, bezlični prostor, gdje bi trebalo biti lice, približio se kameri i tada su čuli tiho šaptanje koje je dolazilo iz same sprave. Vratite se, dok još možete. U tom trenutku kamera se ugasila sama od sebe, a sobu je preplavila potpuna tama. Petra je vrisnula, a Ana je osjetila kako ju nešto snažno povlači unazad. Kad je svjetlost ponovno zasjala, blijeda i neljudska, Nikola više nije bio na podu. Stvorenje je stajalo u sredini kolibe, ali sada nije bilo samo. Iza njega u mraku nazirali su se deseci drugih figura. Sve su izgledale poput njega, deformirane, izdužene, s istim praznim, tamnim licima. Marko je povikao, trčite! Grupa se okrenula i pojurila prema šumi. Čuli su za sobom kako se vrata kolibe s treskom zatvaraju, ali zvuk nije prestajao.
Umjesto toga, koraci su odjekivali iza njih, sve bliže i bliže. Ne okreći se, viknula je Petra, ali Ana nije mogla izdržati. Bacila je kratak pogled preko ramena i zamalo pala kad je vidjela što ih prati. Stvorenja su sada trčala, njihova tijela se savijala pod nemogućim kutovima, a njihovi dugi udovi dohvatili su grane i kamenje oko njih. Petra je prva pala, spotaknuvši se o korijen. Pomoć! Ne ostavljajte me! Viknula je, dok su Ana i Marko stali kako bi je podigli. Ali bilo je prekasno. Jedno od stvorenja doseglo ju je u trenutku, obuhvativši je svojim dugim prstima. Povuklo ju je prema tlu, a njezin vrisak odjeknuo je šumom. Ana i Marko nastavili su trčati, suze su im zamagljivale vid dok su se probijali kroz gusto raslinje. Kad su konačno stigli natrag do obale jezera, osjetili su val hladnog zraka kako ih obuzima. Površina vode sada se vrtložila, a mračni, crni obruči širili su se prema obali. Što da radimo? Viknula je Ana, očajna, dok je Marko pokušavao pronaći put natrag prema stazi, ali nije bilo izlaza. Stvorenja su ih okružila, pomaljajući se iz sjena, tiha i nepomična, kao da uživaju u njihovom strahu. Jedno je zakoračilo naprijed, pružajući ruku prema Ani. Došli ste tražiti tajnu jezera bez dna, šapnulo je. Njegov glas zvučao je poput vjetra koji nosi glasove izgubljenih duša. A sada ste i vi dio te tajne. Ana je osjetila kako ju hladni prsti hvataju za ruku, povlačeći je prema vodi. Marko je vikao njezino ime, pokušavajući je spasiti, ali voda ga je već dohvatila za noge. Obuzela ih je tama, a zadnje što su čuli bio je eho njihovih vlastitih krikova, koji se stapao s hladnim, sablasnim šapatima jezera. Jezero je ponovno utihnulo, a površina je ostala savršeno glatka, kao da se ništa nije dogodilo. 3 dana kasnije, lokalni ribar, starac po imenu Ilija, sjedio je u svom čamcu na sredini jezera, pušeći svoju staru lulu. Bio je to čovjek koji je poznavao ovo jezero bolje od ikoga, ili je barem tako tvrdio. Govorio je da je odrastao uz njega i da zna svaku tajnu, no, tog dana nešto nije bilo u redu. Ilija je primijetio kako voda postaje neuobičajeno hladna, unatoč tome što je sunce visoko sjalo. Valovi su se kretali neobično, kao da ih je nešto vuklo ispod površine. U jednom trenutku stari čamac se zanjihao, gotovo ga prevrnuvši. Ilija je spustio ruku u vodu kako bi provjerio dubinu, ali povukao ju je nazad kad je osjetio nešto. Nešto hladno i glatko što nije pripadalo vodi. Odjednom je čuo glas. Tih, šapat koji je dolazio iznutra, iz dubine. Pomozi mi, Ilija! Starac se ukočio. Taj glas, iako iskrivljen, prepoznao je. Nikola? Šapnuo je, pogledajući oko sebe, iako nije bilo nikoga. Glas je ponovio, sada jasniji i očajniji. Ilija, molim te, spasi nas. Ribar je uhvatio svoje veslo i počeo veslati prema obali, ali voda oko čamca postala je gusta, kao da ga je nešto zarobilo. Iz dubine je izronila ruka, tanka, bijela poput mrtvačkog voska, ali ljudska. Povukla je čamac prema dolje, dok je Ilija vrištao i pokušavao se otrgnuti. Sutradan, policija je pronašla Ilijin čamac nasukan na obali, ali bez njega. Na dnu čamca pronašli su nešto neobično, staru, izblijedjelu kameru. Kamera nije pripadala Iliji. Kad su pregledali snimke, otkrili su nešto jezivo. Snimka je bila isprekidana, puna šuma i smetnji, ali slike koje su se pojavljivale bile su jezive. Prikazivale su grupu mladih ljudi, Nikolu, Anu, Petra i Marka, kako stoje na obali jezera. Posljednje sekvence bile su kaotične. Vrisci, mutni pokreti i na kraju jezivo stvorenje s dugim udovima koje se naginje prema kameri prije nego što snimka naglo prestaje. Policija je pokušala rekonstruirati događaje, ali nitko iz sela nije bio spreman govoriti o jezeru. Mještani su ih upozorili da se ne vraćaju, da puste jezero na miru, no jedna mlada detektivka, Maja, nije mogla ignorirati nelogičnosti. Znala je da tu ima nečega. Maja je te večeri odlučila sama otići do jezera. Uzela je kameru i svjetiljku, uvjerena da može otkriti što se dogodilo. Kad je stigla, jezero je bilo mirno,
ali nebo iznad njega bilo je čudno tamno, unatoč punom mjesecu. Dok je hodala prema vodi, vidjela je nešto na obali, stari hrđavi ključ. Nije znala čemu pripada, ali ga je podigla. Osjetila je hladnoću koja joj se penjala uz ruku, no ignorirala je osjećaj i nastavila. Kad je stigla do vode, vidjela je svoj odraz, ali odraz nije bio običan. Osim njezina lica, u vodi su bile sjene drugih lica, a Nino, Markovo, Petrovo, Nikolino, svi su je promatrali. Njihove oči bile su prazne, a lica ukočena u izraz užasa. Pusti ključ, Majo, začula je glas iza sebe. Okrenula se naglo, ali nije bilo nikoga. Srce joj je počelo lupati dok su iz vode počele izranjati ruke, iste one bijele, mrtvačke ruke. Povlačile su se prema njoj, hvatajući je za gležnjeve. Vrisnula je i pokušala pobjeći, ali ključ koji je držala u ruci počeo je svjetliti, pulsirajući čudnim plavičastim svjetlom. I tada je osjetila nešto. Nevidljiva sila povukla ju je prema vodi. Dok je Maja pokušavala izvući noge iz vode, osjećala je kako hladne ruke sve jače stežu. Ključ u njezinoj ruci sada je zračio svjetlom kojeg je iz vode privuklo još više figura, lica izgubljenih duša, iskrivljenih u nijemim krikovima. Ključ je odgovor. Šaptao je glas u njezinoj glavi, ali nije znala što to znači. U trenutku kada je osjetila kako ju povlače prema hladnoj dubini, Maja je očajnički bacila ključ u vodu. Površina jezera odmah je eksplodirala bljeskom svjetlosti. Ruke su nestale, voda se umirila, a jezero je postalo mirno kao da se ništa nije dogodilo. Maja je ostala na obali, teško dišući, mokra i iscrpljena. Ali nije bila sama. Kad se okrenula, vidjela je figuru kako stoji u sjeni šume. Visoku, deformiranu figuru s praznim licem. Ovo nije kraj, šapnula je figura prije nego što je nestala u tami. Maja se vratila u selo, ali tajnu jezera nikada nije otkrila do kraja. Ključ je bio izgubljen, ali jezera su ostala. Mirna, sablasna i uvijek gladna novih duša. Što mislite? Što je prava tajna ovog jezera? Je li ključ zauvijek zatvorio zlo ili je samo probudio nešto još gore? Podijelite svoje teorije u komentarima. Želimo čuti vašu verziju priče. Ako volite jezive priče koje vas tjeraju da upalite svjetlo prije spavanja, pretplatite se na naš kanal Balkan priče. Kliknite na zvonce kako ne biste propustili naše nove, još strašnije priče. Do sljedećeg puta budite pažljivi gdje stajete. Nikada ne znate što se krije ispod površine.